I dobrodošli u četvrti dio projekta Razlomak. Danas ćemo nastaviti na prošli put. Dakle, do sad smo razvili strukturu razlomak koja sadrži tri javna polja. Jedan za cjelobrojni dio mješovitog razlomka te za brojnik i nazivnik razlomljenog dijela. Nastavit ćemo sa nekakvim novim funkcionalnostima, a to je sljedeće. Prošli put smo imali funkcionalnost da ako korisnik unese nulu za bilo koji nazivnik, da prisilno tu vrijednost pretvorimo u jedinicu. Međutim, sad ćemo dodati dakle, funkcionalnost da nastavimo tražiti korisnika da unese prihvatljivu vrijednost nazivnika, a to znači različitu od nule. Dodatno, ćemo se i dalje ograničavati na rad s pozitivnim vrijednostima, pa ćemo za bilo koju negativnu vrijednost polja pretvoriti tu vrijednost u pozitivnu. To smo već odradili prošli put, tako da ćemo samo iskoristiti onda taj dio u ovom projektu, isto kao i treću točku u potpunosti, to je znači ispis razlomka, a četvrta točka je također odrađena u cijelosti u trećem dijelu projekta. Ispituje se dakle da li je razlomak veći ili manji jedan od drugog, a zatim točka 5 ima nekakvih novosti koje moramo ugraditi. Dakle, treba utvrditi da li je svaki uneseni razlomak pravi. To smo radili i prošli put, ali bez ovog dijela skraćivanja razlomljenog dijela. To ćemo dakle dodati u ovom dijelu projekta. Isto tako kod unosa aritmetičke operacije u šestoj točki skratit ćemo razlomak koji smo dobili kao rezultat zbrajanja ili množenja dvaju razlomaka. Idemo sad na naš izvorni kod koji smo napisali i idemo vidjeti koje su to točke koje će trebati promijeniti. Dakle, ovdje smo rekli if R1 nazivnik jednako nula, pretvorimo ga u jedinicu, isto tako i za drugi. Sad ćemo dakle to promijeniti na način da ćemo tu staviti jednu petlju koja će učitavati znači, vrijednost nazivnika dok god ona ne postane prihvatna. Pa ćemo onda reći do, ovaj dio ću izbrisati. Šta treba raditi? Dakle, cout unesi nazivnik prvog razlomka. I pokušat ćemo ga učitati u r1.nazivnik. I to ćemo raditi dokle god je nazivnik jednak nul. Dakle, time je završila ova do while petlja. Ono što treba obratiti pažnju je da smo u ovom prvom dijelu unosili odjednom tri stavke za svaki razlomak, cjelobrojnik i nazivnik. Sad ćemo to jednostavno malo razdvojiti. Pa ćemo ovdje reći unesi cjelobrojni dio prvog razlomka. Ovako, pa ćemo ga spremiti pod cijelo. Pa ćemo reći ovdje unesi brojnik prvog razlomka. Pa ćemo ga pospremiti u brojnik prvog. Ovako.
I ovdje tražimo unos nazivnika prvog razlomka. Ovo tu je višak, ovo je ostalo od prošli put. I istu stvar ponovim za drugi razlomak. Dakle, unesi cijelobrojni dio, sad ćemo ovdje opet zamijeniti. Dakle, search replace, 1.sa 2.. To bi trebalo zamijeniti. Dakle, ovih svih 7 vrijednosti, dakle 1 točka nazivnik, 2 točka nazivnik i brojnik i cijelo. Dakle, sve smo trebali ovim tu zamijeniti. To bi sad trebalo štimati. Dakle, s ove dvije do while petlje smo za dva nazivnika se osigurali da unesena vrijednost ne bude jednaka nuli. Nismo se osigurali da ne smije biti negativna, pa onda taj dio ćemo dalje tražiti u ovim ifovima koje smo imali prošli put. Ove dijelove za nazivnik jednak nuli također brišemo. Dakle, R1 cijelo provjera da li je negativan pa pretvorba u pozitivnu vrijednost. Ista stvar za R1 brojnik i sad ovdje imamo R1 nazivnik. Da li je manji od nule? Dakle, sigurno nije jednak nuli. U tom slučaju ga pretvori u pozitivnu vrijednost i ista stvar, dakle, za sva tri polja u razlomku R2. Evo, sad možemo, recimo, testirati ovaj dio programa. Da vidimo je li to štima. Dakle, cijelobrojni dio prvog razlomka. Unijet ćemo, recimo, minus 2. Brojnik prvog razlomka nek bude 3. A nazivnik ako unesem 0, pa opet 0, stalno će me pitati da unesem neku vrijednost dok ne unesem ispravno. Minus 4 je dakle prihvaćeno. Idemo na cijelobrojni dio drugog razlomka, recimo 3. Brojnik drugog razlomka 5. Nazivnik drugog razlomka 0 mi dakle ne pušta i unijet ćemo minus 6, recimo. I ispis, dakle, prvi razlomak je 2.¾, ovi minusi su se pretvorili u pluseve, razlomak 2 je 3.56, razlomak 1 je manji od razlomka 2, to štima, pravi oblik, dakle, tu vidim, unio sam za sad vrijednosti koje se nisu mijenjale, ali to ćemo u nastavku testirati kad budemo odradili ovo skraćivanje. Operator, recimo zbrajanja, razlomak 3 je, evo tu imamo sad rezultat, 6.14/24, taj dio ćemo morati popraviti da dobijemo zaista pravi razlomak. Time smo riješili ovu prvu točku. Idemo vidjeti gdje moramo dati nekakav doprinos, dakle točke 2, 3 i 4 su u potpunosti odrađene i sad idemo dodati ovu funkcionalnost skraćivanja razlomaka. Dakle, ovo je bio ispis, ispitivanje koji je veći, dakle, to će sve biti u redu. I ovdje sad imamo svođenje na pravi oblik. U ovom tu dijelu, dakle, izvršeno je svođenje na pravi oblik bez skraćivanja. To znači da nastavno na ovo tu mi sad još samo možemo uzeti brojnike i nazivnike oba razlomka i za njih provesti Euklidov algoritam skraćivanja razlomaka. Nisam ga do sad spominjao, ali vidjet ćemo ubrzo o čemu se tu radi. Dakle, nakon ovih tu naredbi, dakle, imamo cijeli dio i brojnik i nazivnik. Idemo pogledati što je taj sad Euklidov algoritam, imam ga otvorenog tu u Wikipediji. Dakle, on kaže sljedeće. Zapravo ovo što sad govorim je pronalaženje najveće zajedničke mjere ili engleski greatest common divisor.
Međutim, kad nađete najveću zajedničku mjeru dva broja, onda dijeljenjem oba ta broja sa najvećom zajedničkom mjerom rezultira da dobijete, dakle, ako su ti brojevi brojnik i nazivnik razlomka, dobijete skraćeni razlomak. O čemu se tu radi? Dakle, Euklid je ustanovio sljedeće. Ako imate najveću zajedničku mjeru dva broja, onda također je ta mjera, dakle najveća zajednička mjera, dijeli i njihovu razliku. Pa iz toga zaključio ovo, a to je znači da je najveća zajednička mjera brojeva A i B isto što i najveća zajednička mjera brojeva B i A modulo B. Tu imate ispod dole objašnjenje koga zanimaju detalji, trenutno nam to nije važno, pa ćemo krenuti na implementaciju ovog tu uvjeta. A ovdje gore piše da je najveća zajednička mjera brojeva A i 0 jednaka A. Prema tome ideja je onda vrlo jednostavna, vrtiti ovo u nekakvoj petlji dok ne dobijemo da je ovaj drugi broj jednak 0. Isto tako u tom postupku treba raditi zamjenu stalno brojeva A i B. Dakle, u jednom koraku imamo A i B, a u idućem koraku A postaje jednak B, a B postaje jednak A modulo B. Dakle, radimo zamjenu dva broja de facto pri svakom idućem koraku. Pa idemo to pokušati napraviti u kodu. Znači, očito je da ću trebati da ne poremetim brojnik i nazivnik, onaj originalni. Uvest ćemo nekakve nove varijable, a i b. I budući da ćemo raditi zamjenu varijabli, trebat će nam i nekakva pomoćna varijabla za zamjenu. Pa ćemo ovdje dodati gore te nove varijable, a, b, i recimo nazvat ćemo ju pomoćna. U A ćemo potrpat vrijednost, znači sad radimo sve za razlomak 1, R1.brojnik. U B ćemo potrpat prvu vrijednost nazivnika. I sad ćemo se zavrtiti u petlji. Uvjet za prestanak izvođenja petlje je, dakle, da ovaj tu drugi element, znači b u našem slučaju, bude jednak nuli. To znači while b različit od nule, vrti tu petlju. Šta ćemo staviti cijelo vrijeme u petlji? Dakle, moramo napraviti u petlji ove zamjene, znači a i b i b sa a modulo b. Prema tome, ovu vrijednost a koja mi se prva mijenja ću je sačuvati u varijablu pomoćno. Dakle, u a ću smjestiti b. A u b ćemo smjestiti, dakle, a modulo b, odnosno a mi se sad u ovom koraku, vidite, promijenio, zato sam ovdje pospremio ovaj prvi a, pa ću ga ovdje iskoristiti, znači pomoćna varijabla modulo ovaj b. A, može i a, sasvim je sve jedno. Dakle, ovo bi trebalo riješiti ovaj naš problem. Nakon što se ova petlja izvrti, dakle kad b postane jednak nuli, najveća zajednička mjera će biti sačuvana u ovoj varijabli a. To je ovo što piše u Wikipediji. Dakle, kad b postane nula, najveća zajednička mjera ostaje a. I još u programu, dakle, treba onda podijeliti brojnik i nazivnik ovog našeg razlomka sa najvećom zajedničkom mjerom. Dakle, dijeljeno jednako, a najveća zajednička mjera nakon ovog postupka je a. Dakle, R1 brojnik i R1 točka nazivnik, ista stvar. Evo,
Dakle, time bi ovaj dio trebao biti gotov. Testirat ćemo najprije ovaj dio da vidimo da li to ispravno funkcionira. Cjelobrojni dio prvog unijet ćemo recimo 0 i ajmo 10 četvrtina. Dakle, šta se ovdje sad dogodilo? Zaboravio sam da smo razdvojili unos svih brojeva. Dakle, ja sam unio tri broja odmah odjednom, pa su se tu naknadno ispisale, vidite, ove poruke. Unesi brojnik prvog razlomka, nakon ove prve poruke zapravo nula se unijela samo u cjelobrojni dio prvog razlomka, izbacila je drugu poruku, pa s obzirom da sam ja to već ranije unio, iz bufera se automatski povukla ta vrijednost u brojnik prvog, a u nazivnik, dakle, prvog razlomka se povukla iduća vrijednost iz bufera. I sad me odmah pita, dakle, za cjelobrojni dio drugog razlomka. A to ćemo unijeti, tu je sad nebitno, recimo da unesemo, evo sad ću reći 0, pa opet 10, neka bude isti razlomak, 0, 10, četvrtina. Pogledajmo sad ispis, dakle, prvi razlomak je 10 četvrtina, drugi je također 10 četvrtina, oba razlomka su jednaka. Nakon skraćivanja prvi je postao 2 cijela i 1 polovina. Dakle, 10 četvrtina je zapravo 2 cijela i još ostane 2 četvrtine, pa vidimo da je ovo ispravno skraćeno. A drugi razlomak još nismo implementirali, pa je onda ostao u tom obliku. Opet ćemo uzeti zbroj. Razlomak 3 je ovdje ispao 5, dakle to je 2,5 plus 2,5, to je u redu. I sad, budući da smo dobili za prvi put ispravno skraćen razlomak, iako nije to dovoljno još uvijek testirano, mislim da će biti u redu na kraju. Dakle, ovaj dio koda ćemo kopirati na ovo tu mjesto i umjesto R1 jednostavno svugdje ćemo napisati R2. Ili onu istu stvar od malo prije, jedan točka zamijenimo sa dva točka u selektiranom tekstu. Dakle, imamo četiri takve promjene. Time je riješen drugi razlomak. Tu ide ispis. I još ovu istu stvar trebamo napraviti i za treći razlomak koji je dolje. Znači, ovo je ispis bio drugog, unos operacija, svođenje trećeg razlomka i prije ispisa imamo iskraćivanje tog trećeg razlomka, pa ćemo sa dva točka zamijeniti sa tri točka u selektiranom tekstu. I to bi trebalo biti to što se tiče ovog projekta. Idemo testirati taj dio. Ajmo probati 2 cijela i recimo 6 trećina. 3, ovako, pa ćemo ovdje probati 3 cijela 4 dvanaestine. Da vidimo što smo dobili, dakle 2,6 trećina, 3,4 dvanaestine nakon prvog unosa, razlomak 1 je veći od razlomka 2, razlomak 1 je zapravo 4, što je u redu, 6 kroz 3 je 2, a ovo je 3,1 trećina. Dakle, cijeli dio je ostao isti, 4 dvanaestine, jasno da je 4 zajednički nazivnik, pa i ostane 1 trećina. Prema tome, taj dio je isto dobro odrađen, zbrajanje. Dakle, razlomak 3 je 7,1 trećina. Ajmo to probati vidjeti. Dakle, 4 plus, očito 3,1 trećina, rezultat je 7,1 trećina. Idemo probati još neki primjer. Dakle, recimo da sad unosim 0 cjelobrojne dijelove. Taj dio smo prošli put još malo detaljnije testirali.
jedna polovina, recimo, plus 3/4. Dakle, tu se nema šta skraćivati u ovom tu prvom dijelu. Ako zbrojimo ta dva razlomka, onda je rezultat, znači zajednički nazivnik je 4, pa imamo 2/4 plus 3/4, 7/4, odnosno 1 cijelo. Samo malo, dakle, ne 7, nego krivo sam rekao, dakle 2/4 plus 3/4, 5/4, pa imamo 1,1/4. Dakle, ispravno je zbrajanje. Još jedan test, dakle 0, uzet ćemo opet recimo jednu polovinu, i možemo uzeti 0,2, na primjer. Dakle, ovdje imamo skraćivanje u drugom razlomku, 1/2 i 1/3. Zajednički nazivnik bi bio, dakle, 6, pa imamo 3/6 plus 2/6, 5/6. Ako bi išli na zbroj, i dobijemo takav rezultat. Dobro, dakle, dalje prepuštam testiranje vama. Trebalo bi sve funkcionirati za bilo koje unesene pozitivne vrijednosti, odnosno za pozitivne smo se pobrinuli, a za rezultat ovog zbrajanja i množenja također bi trebali dobiti ispravne vrijednosti nakon skraćivanja. Stoga se zahvaljujem na gledanju i do idućeg projekta ili dijela projekta. Lijep pozdrav!